Glava 8. A šeste godine šestoga mjeseca, dana petoga, kad sjeđah u svojoj kući i starješine judine sjeđah u predamnom, pade ondje na me ruka Gospoda, Gospoda. I vidjeh, a to oblik na oči kao oganj, od bedara mu dolje bješe oganj, a od bedara gore bješe kao svjetlost, kao jaka svjetlost. I pruži kao ruku i uhvati me za kosu na glavi i podiže me duh među nebo i zemlju i odnese me u Jeruzalem u utvari Božjoj na vrata unutrašnja koje gledaju na sjever, gdje stajaše idol od revnosti koji draži na revnost. I gle, ondje bješe slava Boga Izraelova, a oči kao ona što je vidjeh u polju. I reče mi, sine čovječji, podigni oči svoje k sjeveru. I podigoh oči svoje k sjeveru, i gle, sa sjevera na vratima oltarskim bijaše onaj idol od revnosti na ulasku. I potom mi reče, sine čovječi, vidiš li što ti rade? Velike gadove koje tu čini dom Izraelov, da otidem daleko od svetinje svoje. Ali ćeš još vidjeti većih gadova. I odvede me na vrata od trijema i pogledah, a to jedna rupa u zidu. A on mi reče, sine čovječi, prokopaj ovaj zid. I prokopah zid, a to jedna vrata. Tada mi reče, uđi i vidi opake gadove koje čine tu. I ušav, vidjeh i gle, svakojake životinje što gamižu i svakojaki gadni skotovi i svi gadni bogovi doma Izraelova bijahu napisani po zidu svuda unaokolo. I pred njima stajaše 70 ljudi između starješina doma Izraelova s Jezonijom sinom Safanovim, koji stajaše među njima, svaki s kadionicom svojom u ruci i podizaše se gust oblak od kada. Tada mi reče, vidiš li, sine čovječi, što čine starješine doma Izraelova u mraku svak u svojoj pisanoj klijeti, jer govore, ne vidi nas Gospod, ostavio je Gospod ovu zemlju. Potom mi reče, još ćeš vidjeti većih gadova koje oni čine. I odvede me na vrata doma Gospodnjega koja su sa sjevera, i gle, žene sjeđahu i plakahu za Tamuzom. I reče mi, jesi li vidio, sine čovječi, još ćeš vidjeti većih gadova od tih. I odvede me u trijem unutrašnji doma Gospodnjega, i gle, na ulasku u crkvu Gospodnju između trijema i oltara bješe oko 25 ljudi okrenutih leđima k crkvi Gospodnjoj, a licem k istoku i klanjahu se suncu prema istoku. Tada mi reče, jesi li vidio, sine čovječi, malo li je domu Judinu što čine te gadove koje čine ovdje, nego još napuniše zemlju nasilja i okrenuše se da me draže. I eto, drže granu pred nosom svojim. Zato ću i ja učiniti u gnjevu. Neće žaliti oko moje, niti ću se smilovati i kad stanu vikati iza glasa u uši moje, neću ih uslišiti.